Nekad mi se događa da mislim ujutro odraditi u videu jednu temu, onda se predomislim i bude nešto sasvim drugo, jer ipak smatram da je nešto bolje, potrebnije i tako je danas pala odluka da s vama podijelim jednu moju potencijalnu kupnju, jedan zanimljiv projekt koji sam podijelio među članovima prije 2 tjedna, ali cijena projekta je atraktivna, dakle potencijalni ulaz je još bolji, većina videa je još tada snimana, a ja ću ubaciti pokoj tweetu video kao mali update koji pripada određenom dijelu. Na kraju videa ću podijeliti sa vama i što očekivati od kanala u narednom periodu i naravno kako ćemo prolaziti altcoine na kanalu. A idemo sada u akciju. Dakle, radi se o projektu ArrayChain i ono što je zanimljivo kod njega, to je jedini Layer 1 omogućen od strane IBC, dakle Inter-Blockchain Communication Protocol, za provjeru višedimenzionalne pouzdanosti, umjetne inteligencije i izradu Web3 aplikacija sa jedinstvenim AI oraklom. Ok, da sad to pojednostavim, dakle ArrayChain je Layer 1, je tako, znači kao što su to Bitcoin, kao što je to Ethereum, koji ima sposobnost komuniciranja sa drugim blockchainima i mogućnost da bude, dakle, jedan most koji spaja blockchain sa vanjskim svijetom, odnosno vanjskim resursima, dakle Oracle. Kao što su recimo to ima sličan mehanizam kao što to ima Chainlink ili Band protokol, dakle samo što je on ArrayChain fokusiran na umjetnu inteligenciju. Dakle, imamo danas puno Layer 1, je tako, i to koji zbog IBC-a, dakle koji je krenuo od Cosmos ekosustava, mogu komunicirati međusobno, ali ne koriste AI Oracle. Ok, idemo vidjeti zašto ArrayChain, po čemu je on drugačiji, po čemu je on poseban. Dakle, naravno, jedan od razloga zašto sam se odlučio upravo na ovaj projekt je što je iz sektora umjetne inteligencije, no, koja je naravno, znamo i sami, vruća i vjerojatno će biti vruća ostatak bull marketa, ali ono što je još tu zanimljivo, što je to projekt koji rješava problem, dakle, uključivanja modela umjetne inteligencije u blockchain. Dakle, sadašnji pametni ugovori ne mogu pokretati AI modele, a gotovo ih je nemoguće integrirati u pametni ugovor. I to imamo 3 razloga. Prvi je striktnost, drugi je okruženje i treći je veličina podataka. A kod striktnosti se misli na to da pametni ugovori uvijek slijede stroga pravila u kojima unosi moraju biti 100% točni, na primjer potpis, tu nema oscilacija, tu nema različitosti kako bi se generirao izlaz, međutim AI modeli teško mogu dati baš takvu točnost. Evo, na primjer, kod prepoznavanja lica, znate i sami, ako ste pokušali se igrati s nekim AI alatima da biste napravili od sebe neki AI model da nije naravno identičan. Ok, kao rezultat toga ArrayChain je tu da smanji, dakle, neke aspekte strogosti kako bi se postigla bolja funkcionalnost i korisničko iskustvo. Drugi razlog, dakle, okruženja, rekli smo šta je tu, dakle, pametni ugovori su pisani u programskim jezicima visoke razine kao što su to Solidity i Rust, koji pružaju, dakle, strožu sintaksu i bolju sigurnost, dok AI modeli su obično napisani u drugim programskim jezicima kao što su Python ili Java. Ok, i treća stvar smo rekli, data size, znači veličina podataka. Pametni ugovori često imaju malu pohranu, budući da to pomaže u smanjenju transakcijskih naknada u nekim blockchain mrežama kao što je Ethereum. Znate i sami, vjerovatno su mnogi od vas doživjeli da ste doživjeli jako visoke naknade kad ste pokušali slati nešto preko Ethereum mreže. Ok, i naravno s druge strane veličina AI modela je mnogo veća.
Osim toga, jedan od problema blockchain tehnologije jest i skalabilnost koju ArrayChain rješava pomoću podmreža i to sve osigurava decentralizirana mreža izvršitelja koja je zaslužna da ne pati sigurnost. Ok, idemo vidjeti kako se koristi token. Dakle, nativni token ArrayChaina je Array token koji se koristi za transakcije, staking i odlučivanje, budući da je ArrayChain organiziran kao DAO, što je znači decentralizirana autonomna organizacija. Odmah još da napomenem, ovo je projekt koji je već postojeći, dakle 3 godine i eto, nešto se tu i radilo. Naravno, napravili su jedan solidan ekosustav na polju DEX-a, Web3, kao što možete i sami vidjeti, GameFi, NFT, Oracle i tako dalje. Naravno, ima još toga puno u pripremi, ali recimo dobro je vidjeti da se tu nešto dešava. ArrayChain ima jedan dosta zanimljiv tim, dakle preko 58 zaposlenika prema njihovim riječima, naravno ima tu nešto i part-timera, inače su u Singapuru, eto 3 godine proslavili, podaci su naravno dostupni, ne kriju se, rade, to je već jako dobro, verificirani su na GitHubu, i može se naravno provjeriti i njih na LinkedInu. ArrayChain ima solidnu aktivnost na društvenim mrežama, preko 55.000 followera na X-u, odnosno bivšem Twitteru, redovito objavljuju, preko 11.700 na Telegramu i 7.600 na Discordu. Što se tiče tokenomije, ArrayChain ima vrlo jednostavnu, gdje je preko 85% tokena vani, a biti će svi potencijalno u opticaju tek sredinom 2027. godine, tako da nema straha od opterećenja velikim puštanjem tokena u opticaj. O updateu koji slijedi za tokenomiju, koji je isto pozitivan, ćemo ipak nešto malo kasnije. Što se tiče partnerstva, tu ćete naći neka poznata imena kao Injective, Oasis Protocol, Cartier Chain, Tron, Alchemy Pay i tako dalje. Što se tiče mjenjačnica, dakle, kupiti se može stvarno na različitim mjenjačicama poput KuCoina, BitGeta, Gate.io i naravno od decentraliziranih PancakeSwap i Uniswap i naravno njihov ArrayDEX koji svakako ne smijemo zanemariti. Tako da evo, ima stvarno za svakog po nešto. Dakle, prema podacima s početka 12. mjeseca, ArrayChain je u 3 godine postojanja došao na 13.800 delegatora, 59 validatora, 15 decentraliziranih aplikacija, to jest DAP-ova, 6,3 milijuna transakcija i povećali su prihode u drugome dijelu godine bez 12. mjeseca 10 puta. Proizvod AI Write koji je lansiran u 10. mjesecu, čiji je zadatak zaštititi on-chain autorska prava, dakle bez ikakvog plaćenog marketinga, ima već preko 50.000 umjetničkih dijela i preko 2.000 korisnika. Idući proizvod je ArrayDEX, dakle iz sektora decentraliziranih financija i kao što vidite u najavi je i rad na Bitcoinu, što smo rekli da je ono vruće isto, da je u fokusu tržišta i sad će sve više toga iskakati u tom smjeru isto na površinu, ali dobro je znati da jedan projekt u koji potencijalno gledamo kao investiciju radi i na tom dijelu. ArrayChain, dakle, imaju trenutnu viziju kao da budu AI baza za Web3 sa fokusom na jednostavnost te sa ciljem povećanja korisničkog iskustva i naravno baze korisnika. Koristit će snagu umjetne inteligencije i blockchaina da izbace odlične proizvode. Uz to nas uz ArrayChain očekaju i poboljšanja infrastrukture, odnosno Mainnet 3.0, žele promijeniti Web3 u ugodno, jednostavno i prijateljsko okruženje, jer budimo realni da je ovo trenutačno poprilično komplicirano za jednog prosječnog korisnika i tu imaju prvi proizvod LLM Layer.
S druge strane, iz Array Chaina su svjesni isto tako da je DeFi tržište koje je nemoguće danas pratiti u potpunosti, previše je stvari zagledati, previše je potrebne edukacije i naravno tu je uvijek i veliki rizik. U sve to smo mi kao ljudi koji nastupamo sa emocijama i naravno tu imaju kao rješenje još jedan proizvod, a to je DeFi Lens, koji bi trebao pomoći nama kao običnim korisnicima da se lakše snađemo u tom svijetu. Kako bi ovaj video zadržali u nekim normalnim okvirima, ovaj dio ću prekinuti, dakle neću sad ići u pojedinosti, osvrnut ću se još samo na dva ključna momenta prezentacije. Kako bi upravo njihovi nadolazeći proizvodi imali što kvalitetniju infrastrukturu, najavljen je Mainnet 3.0 koji će omogućiti dakle kraće vrijeme blokova za 60% te 15 do 30 puta bržu performansu pametnih ugovora. I također u sklopu toga ide i Array Chain rješenje za komunikaciju pametnih ugovora između različitih mreža. Druga važna stvar je promjena u tokenomiji, dakle sustav se još pojednostavljuje, miče se alokacija za tim i advisore, dakle ide sad na 3 dijela i tamo se tokeni raspoređuju, dakle DAO riznica, ekosustav i foundation. Isto tako treba napomenuti da bi Array token trebao dostići svoj maksimalni supply, jel smo rekli 2027. godine, ali na čemu se sad radi? Radi se na tome da će korisnici moći zamijeniti Array token za USDC koji je nastao od zarade Array Chain proizvodima i onda to što oni zamijene, Array se onda spaljuje i vraća u neizdani broj tokena. Sad ono što svi volimo, to je potencijal, budući da je jedna zanimljiva kombinacija AI sektora i Oracle i ujedno i Layer 1, nešto po meni sasvim realno za očekivati je oko 2 milijarde tržišne kapitalizacije. Kao što znate može biti puno više, ali može i manje. Ovo je samo neko moje, nadam se, realno viđenje. Dakle, u najgorem slučaju uvijek gledamo ono kad bi svi tokeni bili u opticaju, ali ovdje znamo da neće biti zato jer je 2027. a vjerovatno će biti negdje vrhunac bula, najkasnije u 2025. Onda idemo na total supply. Dakle, gledat ćemo prema total supply i gdje po sadašnjoj situaciji imamo 16x. Idemo sad još pogledati da li imamo pozornost tržišta i ako pogledamo cijenu, na gornjoj slici vidimo da je Array token nekad vrijedio čak $100. No ako pogledamo market cap, na donjoj slici vidimo da je itekako u akciji. Pa da podijelim kakav je moj plan s obzirom na cijenu, dakle u ovom momentu je Array nije u mojoj buy zoni, dakle ja ga trenutno ne kupujem, samo mi je na razmatranju. Moja potencijalna kupnja bi bila oko $6 ili još bolje negdje između 5 do 5,30. Kao što vidite, tjedni RSI je prilično visoko, dosta je overbought. Naravno, može biti jako overbought puno duže, da ne mislite da ja moram biti u pravu sa mojim cijenama. Onaj tko ga baš sad želi, ok, jer mislim da ima potencijala, ali ja ću ovaj put ipak riskirati i po cijenu da mi pobjegne ipak malo pričekat. Ovo je naravno samo moja ideja i ja ga za sada stavljam na promatranje i čekam za potencijalnu kupnju. Eto, za kraj još par riječi da kažem, mislim da je ovo prilično solidan projekt, onako srednji rizik, a prilično dobar potencijal s obzirom da se sve vrti oko umjetne inteligencije. Imaju već neki status, znači ne postoje već 3 godine, izdržali su prvi bear, čini mi se da razumiju korisnika što je veliki plus, imaju dobar community, naravno kao i uvijek postoji rizik i njega moramo i dalje biti svjesni. Ideje i planovi su im prilično zanimljivi, vidite ih sami u konstantnom su rastu, nadam se da vam se svidio video, pokušao sam napraviti presjek svega pomalo, ali opet i nešto ipak više nego da ste samo gledali u njihovu stranicu. Hvala na vašem vremenu, pišite mi kako vam se sviđa projekt i sama ideja oko kupnje. S obzirom da idem na neku vrstu puta naredni vikend,
pa me nema oko 2 tjedna, sa redovnim videima poput kripto pregleda, zajedno kroz Bull, ćemo krenuti sredinom idućeg mjeseca. Radit ćemo naravno i dalje analize altcoina, ali po sljedećem principu. Budući da svi pišete različite prijedloge, dakle doslovce na prste jedne ruke mogu nabrojati da je po 2 ljudi tražilo isti projekt, ja ću izvlačiti one koji mi se najviše sviđaju od vaših prijedloga i onda kao neke moje potencijalne kupnje. Videi će ići od ovog vikenda povremeno i bit će uglavnom kraćeg i drugačijeg kripto sadržaja, jer ne znam ni kakvu ću internet vezu imati, koliko će trajati upload videa i naravno ide rezervna oprema sa mnom. Sadržaj za članove ide redovito cijelo vrijeme, dakle bit će me i tu, a videi će biti jedna vrsta iznenađenja. Vama naravno ako se svidio ovaj video nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!